Poštovani gledatelji, dobro večer, dobrodošli u emisiju Rijeka zdravlja. Svi oni koji su imali umirućeg člana obitelji znaju koliko je ta situacija istodobno i teška i tužna. Kada govorimo o umirućim pacijentima, govorimo o palijativnoj skrbi. No njezin cilj nije samo ublažiti fizičku bol, nego puno više, a to ćete čuti u večerašnjoj emisiji. Naime, palijativna skrb je aktivna i cjeloživotna briga za osobu čija bolest više ne reagira na liječenje. Ona ne ublažava samo fizičke simptome, već pomaže i kod psihičkih, socijalnih i duhovnih poteškoća, ujedno pruža i podršku članovima obitelji tijekom pacijentove bolesti, ali i u žalovanju nakon bolesnikove smrti. Ja ono studiju našim pozdravljam predstavnike Zavoda za integriranu i palijativnu skrb KBC-a Rijeka, profesoricu doktoricu znanosti Karmen Lončarek, pročelnicu Zavoda. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. I gospodina Dragana Lovrovića, doktora medicine, psihijatra Zavoda. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Hvala vam što ste se odazvali evo, pozivu u našoj emisiji, a povod tom razgovoru je to što je zavod iz Zavoda za palijativnu skrb KBC-a Rijeka postao Zavod za integriranu i palijativnu skrb KBC-a Rijeka. Pa, profesorice Lončarek, vi ste na tome puno radili, ja vam čestitam, uspjeli ste. I evo, što će to značiti, što zapravo ste htjeli time postići? Zapravo smo samo legalizirali ono što smo radili od samog početka rada Zavoda za palijativu. Naime, u bolnici imate neke sive zone, organizacijski nejasne, potrebe za određenom vrstom podataka, kontakata. I kad kolege nisu znali što bi s time, znali su to naprosto zamoliti nas da pomognemo u tome. I za račun dobre suradnje nismo nikoga odbijali, obavili bismo te zadatke. Međutim, kako su prolazile godine, mi smo sve više i više stjecali iskustva u tome i htjeli smo naprosto to legalizirati. Možda više zbog drugih ljudi, dakle naših kolega u bolnici, da oni znaju da ćemo mi to bez gunđanja odraditi, jer je to dio našega posla. Naprimjer, situacija od prije 3 dana gdje su nas obavijestili da je pacijent iznenada umro i ne znaju kome da jave za tu smrt. Onda smo, Dragan i ja, se angažirali na tome da doznamo tko su preživjeli članovi obitelji, da otkrijemo kome je taj čovjek umro. Ili pomažemo u smještaju nemoćnih pacijenata u neke ustanove, druge zdravstvene ili socijalne. Povezujemo sa vanjskim dionicima, dajemo podršku domovima umirovljenika, pomažemo u osnaživanju njihovih zaposlenika. Organiziramo edukacije. To zvuči možda kao svaštarenje. Nedavno smo pobrojali, radi se o stotinjak djelatnosti, stotinjak aktivnosti kojima se mi bavimo. Međutim, sve one imaju neke zajedničke nazivnike. Jedno je održavanje kontinuiteta informacija ili kontinuiteta skrbi. Dakle, sve te naše aktivnosti imaju glavu i rep, a obuhvaćamo ih tim krovnim pojmom integracije skrbi. Palijativna skrb smatra se zapravo da je ona uz preventivnu i kurativnu zapravo treća grana medicine. U vašem slučaju, nekako mi u javnosti najčešće kad razgovaramo o palijativi, ona se vezuje uz onkološke bolesnike, ali zapravo je spektar pacijenata puno širi. Pa zapravo mjera zrelosti neke palijativne službe je upravo u tome koliko ima neonkoloških pacijenata. Mi smo otprilike na 60% onkoloških, 40% neonkoloških, što tako ukazuje na zrelost našega pristupa. Napokon naš zavod radi već punih 8 godina. Ljudi ne umiru samo od onkoloških bolesti. Umru od srca, umru od bolesti pluća, umru od zatajenja bubrega, umru od neuroloških bolesti. Neki umru od starosti, slabosti i krhkosti. Umiru ljudi na različite načine. Mi nastojimo osigurati da svaki čovjek ima svoj vlastiti način i olakšati mu koliko god možemo. Doktor Lovrović, vi ste psihijatar. Ko sve čini tim u zavodu? Pa, zavod je poprilično diferentne
u profesionalnom smislu je disperziran, tako da imamo, ja sam psihijatar, to ste rekli, ali imamo onkologa koji je isto liječnik, profesorica Lončarek je po primarnoj naobrazbi oftalmolog, ali je stručnjak u području javnog zdravstva, što se jako dobro integrira u djelatnost zavoda. Onda imamo jednu diplomiranu medicinsku sestru koja je ujedno i psihoterapeut i stručnjak u tom smislu i vrlo je aktivna. Onda imamo doktoricu nauka koja je bioetičarka. U palijativi se vrlo često otvaraju bioetička pitanja. I imamo jednu diplomiranu sestru koja se nedavno pridružila našem zavodu i višu medicinsku sestru. Pacijenti, kao što smo čuli, nisu samo onkološki pacijenti. Riječ je o različitim stanjima, bolestima koje, nažalost, liječenje završava. I kako se to kaže, zapravo slijedi palijativna skrb, a ona što znači? Pa gledajte, zavod je za integriranu i palijativnu skrb. Tako da uz ovaj dio negdje život uvijek vodi negdje svom kraju, pa onda tako vodi i smrti, pa ako ćete gledati na takav način, onda bimo cijelu medicinu mogli proglasiti palijativnu, jer svih nas negdje tako čeka taj ishod na kraju. Ali možda je i iz tog naziva integrirana i palijativna skrb bitno napomenuti da se naš zavod bavi i nekim stvarima upravo iz područja javnog zdravstva, koje nisu isključivo samo palijativne prirode. Pa evo, recimo, ukoliko imate psihoterapeuta koji daje superviziju, a to je ova diplomirana medicinska sestra koja je i psihoterapeut, koja pruža organiziranu superviziju zdravstvenim djelatnicima, kako u KBC-u, tako i u nekim drugim suradnim ustanovama, znači daje se suport i ljudima koji rade sa teškim pacijentima, sa umirućim pacijentima. To je stres, svima nama je to stres. Tako da je djelatnost je poprilično široka i kompleksna. Uh-huh. Možemo je razvrstati u četiri kategorije. Jedno je rad neposredno sa pacijentima, drugo sa njihovim obiteljima. Treće je sa zdravstvenim radnicima u našoj bolnici koji brinu za te pacijente i njihove obitelji. I četvrta kategorija su svi vanjski dionici, dakle oni koji brinu za pacijenta profesionalno, a nisu zaposleni u našoj bolnici. Uh-huh. Evo, upravo prošli tjedan bila sam u KBC u Split i njima pomažemo, dajemo im podršku u razvoju bolničke palijative. Da. Ispred se svog vremena, tako da nije ni čudo da vrlo često na nacionalnom nivou mnogi vas pitaju za savjete, a i vi nesebično svoje istraživanja i svoje upute za postupanje sa bolesnicima ili djelatnicima, ovisno naravno o situaciji, dijelite sa stručnom javnošću na nivou cijele države. Da, mi smatramo da smo zaposlenici državne bolnice i ono što smo izradili i postigli u radnom vremenu mora biti besplatno dostupno što širem krugu ljudi. Svi naši materijali su na web stranicama bolnice, na sveučilišnim i još nekim drugim web stranicama. Preko medija, kad smo u mogućnosti, šaljemo poruke da nudimo pomoć i zaista imamo veoma širok krug i pojedinaca, stručnjaka i ustanova, nekih 20 ustanova smo nabrojali, kojima dajemo stručnu podršku i konzultacije. Naravno, sve besplatno i svi naši proizvodi, tako se kaže, to su neki dokumenti, infoleci, upute, sve je naravno besplatno. Uh-huh. Dio usluga iz vaše domene moguće dobiti unutar KBC-a, ali postoje nekakvi vanjski suradnici, odnosno mobilni timovi, sad ćete mi vi objasniti, ambulante za bol i sve ono što postoji još mimo vašeg zavoda. Da, mi uvijek to naravno gledamo nekako iz našeg bolničkog kuta, to je ljudski, međutim, najveći dio palijativne skrbi pruža se izvan bolnice. Kod nas su ljudi u posljednjoj godini života prosječno 3 puta smješteni u bolnicu u trajanju od 8 do 10 dana. Dakle,
Ostalih 11,5 mjeseci njihove posljednje godine života oni su ili u krugu obitelji ili možda u domu ili nekoj drugoj socijalnoj ustanovi. Dakle, naša županija ima vjerojatno najbolje razvijenu mrežu palijativne skrbi, najbolje od svih u Hrvatskoj, osim Zavoda za integriranu palijativnu skrb u bolnici. Tu su i mobilni timovi, 5 mobilnih timova i 2 koordinatorice pri domu zdravlja sa punom opremom, sa vozilima. Tu u domu zdravlja moram spomenuti i patronažne sestre koje također jako dobro razumiju palijativnu skrb, obiteljski liječnici koji su se vrlo lijepo uključili u to, hitna pomoć, također su od nas dobili dodatnu edukaciju iz palijative, posudionica pomagala pri domu zdravlja gdje obitelji mogu besplatno posuditi recimo krevete, kolica i slična pomagala za teško pokretne. I mi imamo poseban softver koji međusobno komuniciramo, tako da neke bitne podatke koje saznamo pacijentu preko tog softvera možemo poslati patronažnoj sestri, obiteljskom liječniku ili mobilnim timovima. Uh-huh. To je vrlo zahtjevan trenutak kada, prije svega tužan trenutak kada osoba iz naše obitelji oboli, a nakon toga i zahtjevan trenutak organizacije života kada ta osoba dođe na kućnu njegu. Da, da. Teško je iz mnogih razloga. Od onih fizičkih, da noć za noć gubite san, do emocionalnih i egzistencijalnih gdje se zamjenjuju uloge u obitelji. Dakle, roditelj najednom postaje nemoćan i ovisan o pomoći djeteta, a do tada je uvijek roditelj bio taj koji je na različite načine pomagao dijete. I gubitak te uloge njegovatelja, gubitak uloge stupa obitelji, za neke ljude je strahovito bolan. Možda je i teži i bolni od same fizičke boli. Taj osjećaj nemoći, izgubljenosti, slabosti i prepuštenosti drugima. Uh-huh. A hospicij koju ulogu ima on u ovoj skrbi? Hospicij ima vrlo dobro definiranu ulogu, a to je skrb za nekoliko kategorija pacijenata. Jedna kategorija pacijenata su oni koji su u posljednjim danima ili tjednima života, kad obitelj više nije kadra brinuti o njima zato što je pacijent prezahtjevan. To su ljudi koji imaju nekoliko umjetnih otvora, nekoliko medicinskih cijevi, za koje treba zaista stručno znanje. Onda je tu kategorija pacijenata koji su beskućnici ili bezdomnici. Dakle, beskućnik uopće nema svoga doma, a bezdomnik ima krov, ali nema obitelj. I onda je hospicij ta zadnja instanca koja će se pobrinuti za njega. I jedna manja skupina gdje će pacijenti poživjeti još nekoliko mjeseci u krugu obitelji, ali hospicij će primiti pacijenta na neko vrijeme, recimo na 2 tjedna, dok se obitelj ne snađe, dok ne nabavi što im je sve potrebno za kućnu skrb i napokon da stekne vještine koje su potrebne. Jer za brinuti o nepokretnom pacijentu morate u malo vremena naučiti jako mnogo. Uh-huh. Evo, vi ste psihijatar, dakle, na palijativnoj skrbi. Rekli smo i sami da imate, dakle, s jedne strane pacijente, s druge strane imate obitelji. Vi se zapravo na neki način suočavate sa time da vi pacijentu morate reći kakva je situacija? Svaki liječnik se suočava sa time da pacijentu kaže što ga ide i kako ga ide. Danas je to po meni puno bolje riješeno nego je bilo nekada. Nekad znate da se pacijentima, mislim poznato je da se pacijentima nije priopćavala vijest da su terminalno bolesni. Da je njihova bolest takva da se smrt negdje približila. Danas je to definirano sasvim drugačije i pacijentu treba reći kakva je priroda njegove bolesti.
u osnovi treba reći samo pacijentu, čak niti obitelji. Pacijent je taj koji treba odlučiti kome će reći. Jel? Liječniku je to sigurno teško. Teško je zato što su te stvari bile prilično nedefinirane ranije. Upravo je bilo tog nesnalaženja. A i ljudski je na neki način kako ćeš nekome reći da mu se bliži kraj. Tu je i pitanje straha od vlastite smrti. Mi kad gledamo kako netko umire, de facto i mi se bojimo vlastite smrtnosti i vlastite prolaznosti. I to je priča koja je općenita, koja je prisutna svugdje. I zato je teško podijeliti je li sad bitan rad sa pacijentom koji umire, pa da mu date jednu psihološku podršku pri tome i da negdje se nauči nositi s time, a isto tako i sa obitelji. Jer i obitelj ulazi u jedan proces žalovanja i prije nego njegov član obitelji, njihov član obitelji umre. Već uđu u proces žalovanja, a imaju živu osobu pred sobom, a već ga žaluju. Tako da je tu isto jedan sukob intrapsihički kod članova obitelji i ima tu posla i za psihologe i za psihijatre i za sve ljude koji se bave negdje sa nečim psihološkim. Uh-huh. Vi imate i protokol kako to priopćiti? Uh-huh. Pa gledajte, protokol je dobar jer ako ga se držite kao u svakim stvarima, ako se držite protokola, onda sigurno nećete otići sa strane. Ali protokol vam je negdje vama olakšava. A sad opet to je ovisno osobi, od osobe do osobe. Bitno je samo za širu javnost znat da čovjek ima pravo na informaciju o svom zdravstvenom stanju. Znači, osoba koja umire i ja, ako sam profesionalac koji ga liječim, moja je obaveza da mu ja to priopćim. Mm-hmm. A kako ću ja to priopćiti? Naravno, protokoli, vještina, naobrazba, sve nam to negdje daje i priprema nas na to. Na koncu konca i mi imamo svoje neke unutarnje, kad kažem mi, mislim na zdravstvene radnike koji rade sa pacijentima, imaju isto svoje zdravstvene, svoje strahove intrapsihičke koji se boji. I moramo se nositi sa time. Zbog naših strahova ne smiju pacijenti i članovi obitelji imati poteškoće. Mm-hmm. Profesorica? A neizbježno je razgovarati u slučaju priopćavanja tako jedne teške vijesti i vjerojatno se postavlja pitanje koliko mi je preostalo. I sad, što vi u tom trenutku kažete? Mislim, razumije se potreba pacijenta da zna koliko mu je vremena preostalo, jer mu onda to daje neki osjećaj kontrole. Pa evo, moje mišljenje osobno je tako da tu čovjek mora biti iskren. Mi stvarno ne možemo znati koliko je nekom ostalo. Ne možemo znati ili mu ostalo tjedan dana, ili mu ostalo mjesec dana, ili mu ostalo godinu dana. Ali možemo aproksimativno reći, znat i onda tako treba i pacijentu i reći. A gledajte, što znači da vam je ostalo 6 mjeseci života? Doktor to može priopćiti pacijentu, ostalo vam je 6 mjeseci života. I on izađe van, taj doktor, i dobije i uleti u prometnu nesreću i pogine. Taj pacijent zbog svoje bolesti mu se negdje bliži smrt. Jel? I na taj način treba razgovarati. Da se onda vidi što je sa ostalim dijelom života, što s njime, kako s njime. Negdje su tu stvari koje nisu možda usko medicinske prirode, ali zašto? Možda se vraćam više na ovaj filozofski dio nego na medicinski i zdravstveni, ali mislim da će od toga ljudi imati negdje koristi. Zašto bi meni kao osobi bilo bitno da znam koliko mi je, kakva mi je dijagnoza? Ne da mi se to taji. Zbog toga što možda čovjek ima neke stvari koje mora odraditi, imovinsko, pravne, jel želi napisati oporuku, jel želi nekom nešto ostaviti, jel želi neke stvari definirati. Tako da to su stvari koje su privatne i zbog toga je naša obaveza kao zdravstvenih radnika da priopćimo. Jel? Mm-hmm. E sad, imam dojam da vas negdje interesira kako se te osobe nose s time i kako se mi s time nosimo. Pa evo, ja kao profesionalac mogu reći za sebe da kad sam bio mlađi mi je to bilo puno teže i apstraktnije. Bio sam, mi to stručno kažemo, moj ego je bio puno veći tada nego je danas. I još uvijek mislim da je prevelik i još uvijek ima prostora da ga se smanji. Ali zbog mog ega ne bi trebao pacijent imati problema.
Puno je lakše sa iskustvom, se sve stječe, pa tako i ta vještina. Mislim da je jako dobro to u smjeru u kojem danas ide, da, da pacijenti više manje dobiju adekvatne informacije. Smije li se pacijentu pružati nadu da će se desiti neko čudo ili kako, kako, mislim, dajete li mu prostora za nadu? Ma, gledajte, striktno ne bi se pacijentu trebalo pružati nikakvu nadu. Moje osobni stav je da ne treba nadu sasjeć, ali treba pacijentu reći kako stvari stoje u stručnom smislu. Znači, ne možete mu vi sad kao liječnik, on u vama vidi stručnjaka, ne možete mu davati nadu u smislu da mu govorite ono što ne stoji. Znači, treba ga pripremiti na bolest, na prirodu bolesti, treba o tome govoriti, o onome što predstoji, kako će ostatak života, naravno ne na takav način kako će ostatak, nego evo, pitate ga što je vama bitno. Što je vama bitno? Koja je razlika živi li vi sada još mjesec dana, još 6 mjeseci ili još 6 godina? I onda razgovor već ode u nekom smjeru. Jel? Da pomognete pacijentu da otvori njemu bitna pitanja. Jer taj fokus koliko mi je preostalo, onda popuni svo to vrijeme i ne razmišlja čovjek o onim stvarima koje su mu bitne. Znači, odgovor bi bio nadu na takav način da potičete neku nadu koja nema temelja, nikako nije dobra, ali pokušati osnažiti čovjeka da taj preostali dio života živi. Uh-huh. A slažete li se s time da zapravo čovjek u trenutku kad mu priopćite tako jednu vijest, možda neće se sjećati svih činjenica ili rečenica koje ste mu izrekli, ali će dojam na koji način ste mu izrekli ostati trajno u sjećanju? Apsolutno, a same činjenice se ponove. Više puta ih ponovite i bitno je da ne idete u širinu, nego da pričate o osnovnim stvarima i nekoliko puta ih ponovite. E, a sad, koliko vas drugi kolege liječnici slušaju i pitaju za savjet? Gledajte, svi smo mi ljudi i svi smo mi osobnosti, jel? Tako u svim strukama, tako i ne znam, u pravnoj struci, tako i u novinarskoj struci, isto tako i svi se mi, ja sam od svojih učitelja puno toga, ali usao sam od svakog onog što je meni bilo blisko, što je meni bilo mojoj osobnosti blisko. Možda sam propustio neke stvari. Tako vam je isto i u odnosima sa drugim kolegama. Svako će uzeti ono što je njemu blisko. Jel? Uh-huh. Zapravo često nas pitaju. To je naša svakodnevna rutina. Da nas najmanje 2-3 kolega nazovu i nešto pitaju. A da ne govorim da nam šalju uputnice, da od nas traže da ispišemo nalaze. Uh-huh. Kako kod nas tu stoji zakonska regulativa? U Hrvatskoj eutanazija nije dozvoljena. Može li čovjek potpisati informirani pristanak? Može li reći ne oživljavajte me? Kako tu stojimo? Radi se o odlukama koje su prekompleksne da bi se mogle riješiti jednim takvim jednostavnim činovničkim potpisom. Da vam javni bilježnik ponudi nekakvu šprancu, vi ju dopunite nekim svojim željama, potpišete i onda to nosite naokolo sa sobom. Mi se niti unutar jednoga dana ne osjećamo uvijek jednako i nemamo uvijek različite želje. A kamoli da sada kad smo u dobrom zdravlju donosimo odluke unaprijed za 1, 2, 3 ili 5 kako da se prema nama ponaša. Praksa je pokazala da biološki testament, odnosno unaprijed iskazivanje svoje želje u vezi reanimiranja, naprosto nije provedivo. Recimo, netko može imati istetovirano na prsima nemoj me oživljavati, može imati u sebe dokument, osoba moje dobi padne na cesti zbog neke srčanog zastoja, zbog aritmije. I sada, ako vi tu osobu oživite, ona će za 24 sata ići doma pješice i fučkajući. Ako je ne oživite, ona je mrtva. Dakle, ne možete vi jednim administrativnim dokumentom riješiti sve moguće situacije i sve okolnosti na osnovu kojih treba donijeti takve odluke. Uh-huh. A kako procjenjujete sposobnost odlučivanja pacijenta?
To je pitanje za psihijatra. Tu su potrebne te neke soft vještine koje samo psihijatri imaju. Sad, je li imaju samo psihijatri, ne znam, ali psihijatrima je lakše utoliko što ljudi često miješaju psihijatre i psihologe. Psihijatri su u osnovi liječnici i psihijatrija je valjda jedina disciplina koja je ostala da ima postavljanje dijagnoza na deskriptivan način. Znači, mi nemamo jedan biološki marker, pa ćemo sada, kao što ako je netko ima povišeni šećer, pa ćete izvaditi povišeni šećer u krvi i određenim metodama utvrdite, ta osoba je dijabetičar. U psihijatriji to nije tako, nego se opisuju. Dijagnoze su opisne, ali je točno klasificirano i strogo odijeljeno što je, znači što je bolesno, a što je zdravo. U somatskoj medicini imate biološke markere da ustanovite što je zdravo, a što je bolesno, a u psihijatriji je deskriptivno. I onda u tom slučaju psihijatar ima pravo samo procjenjivati da li je neka ideja, odnosno je li neka ideja bolesna ili je zdrava, ide ili iz bolesne ili iz zdravog dijela ličnosti. Ukoliko je ide iz zdravog dijela ličnosti, znači da nije psihotična, nego da osoba, psihotičnost bi bilo da osoba ne testira realitet. Ukoliko osoba testira realitet i njegova volja je takva kakva je, psihijatra se to apsolutno ne tiče. Znači, ukoliko neko ima iz zdravog dijela donese neku odluku, ona se može kositi sa mojim svjetonazorom, sa mojim nekim ubjeđenjima, ali ta osoba ima pravo na nju. A ukoliko je iz bolesnog, iz nekog dijela, ne znam, možda su primjeri najplastičniji, ukoliko nekom neki glas kaže da nešto učini, znači to nije njegova volja, to ide iz njegove psihopatologije, onda takvu odluku označavamo kao bolesni, onda je ne možemo podržati. To je malo pitanje ovlasti. Psihijatar je taj koji je ovlašten da napiše da netko jest ili nije kadar donositi informirane odluke, dok većina laika isto tako može za nekoga primijetiti ili ne primijetiti. Ako primijeti, onda će obavijestiti liječnika, odnosno psihijatra. Kao što i laik može vidjeti da je netko mrtav, ali nije po zakonu vlastan ispisati smrtovnicu, nego se zove mrtvozornik. Kada donosite odluke i pristupate pacijentima, uzimate li u obzir njihova religijska i kulturološka obilježja? U obzir kao osobnost, ne sada nešto da je posebno. U svakom slučaju, da kad pristupate osobi, da ćete pristupiti njemu kao kompletnoj osobi. I njegova religioznost je samo jedan dio osobnosti, ali koji se u svakom slučaju treba akceptirati. Što vam kažu iskustva? Nose li se sa smrću bolje vjernici ili nevjernici? Religioznost je samo jedna faceta osobnosti koja ne mora uvijek biti ona koja ju najviše definira. Imate ateiste poput mene koji se dobro nose sa svojom smrtnošću. Imate i duboke iskrene vjernike koji se sa time ne nose baš najbolje. Dakle, onakav kakav ste bili kao osoba, zdravi, takvi ćete biti i u umiranju. A mogu opisati i iskustva mojih kolega, gdje se radilo o jednoj iskrenoj vjernici koja se strahovito bojala smrti. Nije nikome rekla zašto. Bojala se umriti jer je očekivala vječitu patnju u paklu. Ateist da ima takvu neku grižnju savjesti i on zna, nakon smrti mene nema, sve prestaje. A tu ženu, ona je bila u ogromnom strahu jer je očekivala vječitu patnju. Njoj njezina religija, nažalost, nije mogla pomoći. Generalno gledajući, koliko se ljudi boje smrti? Svak normalan i pametan se boji smrti. Svi osim samo ubojica, mislim da se boje smrti. Svi se mi bojimo, i Dragan i ja, bojimo se smrti. Nije nam sve jedno. Je li to najveći strah čovjeka? Pa to bi bio jedan, po meni, univerzalni strah. Gledajte, to se i u životnim fazama se mijenja. Mladi ljudi baš ne razmišljaju toliko o smrti, a kako vrijeme odmiče, onda postajemo svjesni te činjenice da nam negdje sat otkucava i onda razmišljamo i o svojoj smrtnosti. Strah,
Kako ćete se nositi s tim strahom? To je isto pitanje. Hoćemo ga postaviti na jednu, a tako imaginarnu razinu, pa evo tu je i tako. I moje osobno mišljenje je da je to nešto o čemu isto treba razmišljati, nešto što treba prorađivati i mislim moramo na koncu konca i prihvatiti tu svoju smrtnost i kako ćemo se sa time nositi. Ako ćemo to doživjeti kao jedan strah koji je to tu prisutan i postaviti da čim dulje živimo, a kako živimo? Mislim zato da čovjek se treba pitati na način na kako živi i evo, moje je neko i profesionalno iskustvo, a i osobno, ako sebe sagledavam, najlakši način za nošenja sa tim strahom, koji definitivno postoji, strah o smrti postoji, je da pokušamo kako osmisliti svoj život da bude čim smisleniji. Jel? I ljudi koji to uspiju i ljudi koji se bore sa teškim tjelesnim bolestima, neki se izliječe, neki se ne izliječe, ali oni i koji su se izliječili i koji se nisu izliječili, kad su negdje krenuli sagledavati kako provode ono vrijeme koje im je ostalo, a ne znamo koliko je, lakše su se nosili sa svojom smrtnošću. Uh-huh. Je li veći strah kod pacijenata od smrti ili od boli? To je povezano. To je, sve skupa je smiješano u strah od tjelesnog propadanja i od nestajanja. Bol nije samo fizički osjet, to je jedan složen osjećaj patnje koji u sebi ima i tu fizičku komponentu, i emocionalnu patnju, i egzistencijalnu patnju. Naprimjer, ako umire mlada žena koja ima troje sitne djece, njoj njezino fizičko nestajanje zbog nje same nije tako strahovito, ona brine što će biti sa njezinom djecom kad postanu siročad. Kome će ona ostaviti tu djecu? Što će biti sa njima dalje u životu? Uh-huh. Danas, mogućnosti medicine i bol koja nastane, nažalost, kod nekih bolesti, kakve su? Pa, mogućnosti su izvrsne. Zapravo, od svih tjelesnih smetnji bol je sigurno najlakše ukloniti i u 95% slučajeva boli je moguće jednostavnim sredstvima, samo nekim vrstama lijekova, ukloniti tu bol. Mm-hmm. Međutim, ono što je veći problem je kulturalni stav prema boli. To ćete čuti čak i među zdravstvenim radnicima, pa kažu pa ovo je bolnica, u bolnici boli, ili mora vas malo boliti, ili morate malo potrpiti. Ili pacijenti obitelji misle ako počnu uzimati morfij, onda to je znak da je kraj. Pa onda odgađaju početak liječenja boli opioidnim lijekovima, jer pogrešno misle da na taj način odlažu svoj kraj. Bol je najveći neprijatelj svakom pacijentu. Jer kad vas boli, vi ne možete ni jesti, niti spavati, nemate volje ni za druženje, ne želite otići na pregled. Dakle, cijeli vaš život je temeljito izokrenut i poremećen ako vas boli. Da ne kažem da je potpuno pogrešno misliti da bol može imati nekakav dublji religijski smisao. Zato što kad vas boli, ovako nam je rekao jedan svećenik, kad boli, onda boli. Ne možeš se Bogu moliti ako te strašno boli. Uh-huh. Evo, sad smo u vrijeme kada je COVID, pandemija. Često, strašno je puno smrtnih slučajeva koronom zaraženih pacijenata. Što vam kažu djelatnici na tim odjelima? Imate li, dajete li pomoć i njima? Na koji način ste se vi uključili u ovu organizaciju bolnice u COVID pandemiji? Tu je Dragan radio više, on je u COVID info jedinici. Recite, da, Dragan. Unutar KBC Rijeka se formirala COVID info jedinica. Ona sada radi u trećem navratu. Ja sam bio uključen u prvom i dijelom sada u ovom sada. To je onaj telefon na koji se mogu dobiti. Poziv telefona, da, znači gdje su liječnici uz
informacijski sustav, pa na taj način ulaze i daju članovima obitelji informacije. To je znači jedan segment na koji je naš zavod uključen. Drugi segment je taj što dajemo podršku i članovima obitelji. Bilo je smrtnih slučajeva, pa i u prošlom valu je bilo smrtnih slučajeva, pa su se obitelji javile za podršku. Članovima timova koji imaju potrebu isto tako stojimo na raspolaganju i bilo je takvih slučajeva, jer kolege koji rade neposredno sa COVID pacijentima su izloženi jako velikom stresu. To je enorman stres, i psihički i fizički zahtjevan, i zbog odjela kojih nosi. Mislim, to je opće poznato javnosti, tako da mislim da nema smisla da sada tu duljim, ali evo i tu stojimo na podršci, pružamo podršku. Vi ste omogućili i posjet, dakle, ono što naravno svih najviše potresa u ovoj COVID pandemiji je da se članovi obitelji ne mogu oprostiti sa umirućim pacijentom jer je on izoliran, je li tako, odjela je sve što ste rekli, posebna zona. Međutim, vašim doprinosom došlo je do tu nekih promjena, ipak ste našli način na kako se član obitelji može oprostiti s umirućim članom. Da. Naša bolnica je prva u Hrvatskoj omogućila posjet umirućima radi oprosta. Kasnije je ministarstvo dalo preporuku i svim ostalim bolnicama. Nije to uvijek moguće i nije to uvijek lako. Da biste mogli pozvati obitelj, mora vam biti prije svega jasno da pacijent umire. On mora biti u takvom stanju, dakle, lagano progresivno pogoršanje, da vi možete dovesti obitelj do njega, da oni mogu izmijeniti nekoliko smislenih riječi. Međutim, ako se radi ono što je riječ borba za život, ako imate 5 zdravstvenih radnika i ogromnu količinu aparature i oni do zadnjega daha nešto čine, pokušavaju pomoći pacijentu, onda naravno da nema riječi o mogućnosti oprosta, jer je to tehnički i fizički je neizvedivo. Ali ima situacija kada je to moguće izvesti i to se u našoj bolnici zaista i omogućava. A onim obiteljima kojima to nije bilo omogućeno, oni nam se javljaju. To su produžena žalovanja, to su teška žalovanja. Kažu ovako, ispratili smo ga u bolnicu i onda smo vidjeli lijes. A između toga je bilo mjesec i pol nekoga očaja, telefonskih kontakata sa zdravstvenim radnicima. Dakle, nekoga pozdravite, vjerojatno se nisu mogli niti zagrliti i poljubiti zbog infekcije. I nakon toga ništa, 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 ništa. I onda taj pad u ponor i dobijete lijes. I tu pretpostavljate da će biti dugoročnih posljedica? To sad ne znamo, to možemo pretpostaviti da će biti, ali kad god imate gubitak, prisutno je žalovanje. Znači, žalovanje je nešto što je jako istraženo i što je poznato, i u ovom slučaju su određeni segmenti, ovo što je profesorica malo prije rekla, nemate taj, u većini slučajeva nemate taj fizički oproštaj sa članom obitelji, i onda se tu jako puno toga fantazira. I onda to na jedan način utječe na proces žalovanja. Znači, ukoliko žalovanje unutar nekih godinu dana, ona ima svoje faze, unutar godinu dana bi žalovanje trebalo proraditi. Cijela ova pandemija ne traje puno dulje, mislim, je sad već bliži druga godina, ali mi stvarno sad ne možemo znati. Ali ono što se vidi preliminarno i ovako bez nekih dubljih istraživanja, o tome piše dosta u stručnoj javnosti, ali vidi se da će biti posljedica. Sad, ja ne bi kategorički tvrdio da će tome stvarno tako biti, ali vidi se da su i ono što sam u osobnom radu sa pacijentima primijetio je da su ta žalovanja ipak malo dublja i teža nego što se javljaju inače. Češća, ajde, tako bih rekao. Dakle, evo, pohvalno je to što brinete o tim obiteljima i što njima pružite psihološku pomoć. To se vaša sestra Anđa? Sestra Anđa, ona radi sa članovima obitelji. Pomalo organizira i grupe žalujućih članova obitelji, tako da ljudi mogu razmijeniti svoje iskustva i međusobno jedni druge podržati.
Evo, pozivamo i naše gledatelje da ukoliko trebaju pomoć da je potraže. Znači, nećemo stigmatizirati potrebu za psihološkom, psihijatrijskom pomoći. Iako moram primijetiti, kada sam primijetila istražujući za ovu emisiju, da vi kada dajete pomoć za zdravstvene djelatnike, oni mogu ostvariti tu pomoć bez uputnice, bez upisa u onaj vaš IBIS. Dakle, da stigma postoji i među zdravstvenim djelatnicima. Stigma psihijatrije postoji svugdje. Mislim, to je jedna kategorija pacijenata koja je izuzetno stigmatizirana. Pritom mislim na psihijatrijske pacijente. Zbog toga bilo koji doticaj sa psihijatrom, pa i mi psihijatri sami po sebi smo na neki način stigmatizirani unutar profesije. Idete li vi psihijatru? Psiholog. Ja sam, uz to što sam subspecijalista biologijske psihijatrije, isto tako imam i izobrazbu iz psihoanalitičkih, iz jednog psihoanalitičkog smjera. I da bi uopće prošao tu edukaciju, ja sam morao proraditi svoju vlastitu analizu. Znači, recimo da nisam imao simptom, ali sam krenuo u terapiju. Evo, recimo to tako. Zašto ste se našli u ovom zavodu, dakle u toj integriranoj palijativnoj skrbi? I jeste li to zbog toga što ste vi takav čovjek, jer kao što smo čuli, specijaliste oftalmologije, takav čovjek, ili vas je taj zavod oblikovao u takvog čovjeka? Oboje. Ne možete raditi sa umirućima i ožalošćenima, a da vas to ne promijeni. Znate, ugine vam mačka ili hrčak, pa to pamtite, to vas zaboli. A kamoli kad gledate umiranje ljudi koje traje nekoliko dana, tjedana ili mjeseci, kad neposredno sudjelujete u tome, kad vas obitelj vas primi u svoj krug i dopusti vam da im pružite pomoć. Taj posao ušla sam više manje sticajem okolnosti. Otprilike ovako, taj posao je strašno važan, a nitko ga nije radio. Netko je morao. Pa kad nije bilo drugoga, ja sam krenula, za sobom sam povukla nekoliko ljudi i sad smo mi narasli kao gruda snijega. Imamo zaista izvrsnu podršku od bolničke uprave. Oni nam omogućavaju da ovaj težak posao ne bude još teži zato što ne dobivamo onu nužnu logistiku. Mm-hmm. Možda sam propustila još postaviti pitanje. Kada čovjek dođe do kraja svog liječenja, naravno ovisi o kojoj bolesti se radi, komu priopći da je kraj liječenja i da je tada slijedi? To je strogo definirano. Onaj tko je saznao vijest, mora je i priopćiti. Može tu zadaću jedino prenijeti na sebi nadređenoga, iskusnijega. Dakle, ako mladi liječnik, specijalizant, ustanovi da je osoba neizlječiva, da će umriti za par mjeseci, a nije najvještiji u toj vrsti razgovora ili misli da bi pacijent to radije primio od nekoga starijega, onda će se obratiti svom nadređenom. Ali nismo, draga ni ja i naš kolega Golčić, treći liječnik u našem timu, nismo mi te osobe koje idu po bolnici i govore ljudima ružne vijesti. Jedan od razloga je i taj što ako mi pacijenta vidimo prvi ili drugi put i kažemo mu lošu vijest, on to gleda ovako: bio sam dobro dok mi nije ova došla. I nakon toga smo mi izbačeni iz njegovog kruga od kojega će on primiti pomoć. Meni se desilo da sam stjecajem okolnosti morala nepoznatom pacijentu saopćiti takvu vijest. Takvi pacijenti više ne da nisu htjeli razgovarati sa mnom, nego su okretali glavu. I dakle, ono što sam ja njima mogla dati kao nekakav stručnjak u palijativi, to mi je, nažalost, bilo onemogućeno. Uh-huh. A profesorice, vi u svom timu, kao što ste rekli, imate i časnu sestru Martu Kali, koja je bioetičarka i magister teologije. Sigurno je bilo, ima puno pitanja koje se postavlja njoj, je li tako? Puno otvorenih... Na dnevnoj osnovi. Na dnevnoj osnovi. Medicina ide napred.
I zapravo postupci liječenja su sve efikasniji. Produžava se život, samo se postavlja pitanje kvalitete tog života. Mi spomenimo samo osobe u komi, ili tako, možemo spomenuti i to. A nije potvrđena smrt mozga, ili tako. I tu vjerojatno ona ima nekako najviše zapravo pitanja otvorenih, ili kako se odlučuje? Naša Marta, časna Marta, svjetovnim imenom Diana Carty, jako mnogo radi teorijski. To znači, prati koje se nove tehnologije razvijaju i koje su bioetičke reperkusije. Ali isto tako ona radi mnogo bioetičkog savjetovanja u krevet. Naprimjer, pozovuje na odjel ili čak u šok sobu da tamo pogleda pacijenta ili pacijenticu i da određeni bioetički savjet. Ponekad to može odmah, ponekad se mora konzultirati sa literaturom ili sa nekim od svojih kolega, ali bioetika koju, ili usluge bioetičara koje mi pružamo, to je živo tkivo. To su odgovori koje se tiču konkretnih pacijenata koji toga dana leže u našoj bolnici. Nije to nešto apstraktno. Su vrlo konkretna živa pitanja koja bole vrlo konkretne ljude i liječnike, medicinske sestre i pacijente, odnosno obitelji. Da, vjerujem. Je li vam žao što se baš time bavite? Pa jeste li pomislili neki put i ovo da barem... Ko jednom uđe u ovaj posao, iz njega ne izlazi. Nakon ovoga vam se, ne znam, pomaganje ljudima koji imaju neku malenu smetlju, ne možete to više raditi nakon ovakvog posla koji je tako duboko smislen. Da. Ako pitate je li to bio izbor ili recimo u ovom slučaju treba osobno odgovarati, meni je bio izbor. Da, ja sam mogao odabrati da ostatak svoje profesionalne karijere provede na mjestu na kojem sam radio, ali upoznao sam profesoricu Lončarek i negdje smo zarezonirali. I i vrlo mi je ostalo drago. Je evo sad je već skoro 2 godine da skupa radimo. Surađivali smo i ranije, a sada skupa radimo, odnosno ona mi je šefica već skoro 2 godine i mogu reći da sam jako zadovoljan. Da je jedan način za koji sam mislio da se u Hrvatskoj ne radi i evo. Bravo, neću pretjerati da ne pređe u patetiku, ali evo, izbor je osobni izbor. Mi smo tim. Za razliku od većine zdravstvenih radnih jedinica gdje postoji nekakva hijerarhija, mi smo zaista tim, ravnopravni. Ja ne glumim velikog šefa, nego zaista vođu tima. Mi zajedno doručkujemo, zajedno pijemo kavu, zajedno peremo suđe. Jedan finski antropolog je rekao ovako: da li zaista vjerujete da vas dobro može liječiti onkološki tim gdje onkolog i onkološka sestra ne mogu zajedno popiti kavu? Eto, mi pijemo dakle naše kave zajedno. Da, ja sam bila na jednoj kavi kod vas. Hvala vam na tome. Evo, za kraj, poštovani gledatelji, ja bih još nešto rekla. Čovjek koji umire, ne znam jeste li znali, posljednji gubi sluh, tako da ako budete u toj situaciji, znajte da vas čuju i to sve do svog kraja. Hvala vam, dragi moji, što ste bili u gostima. Ja se nadam da ćemo se ponovno vidjeti. Želim vam puno mira, mirnih dana pred nama. Iako, kao što vidimo podaci, ako ništa, ovi korona pandemije nisu dobri, ali tu su naravno i sve druge bolesti koje nisu nestale, a koje dalje trebaju vašu podršku. Hvala na svemu. Mogu reći, mi smo cijepljeni 3 puta. Bravo. Ja sam cijepljena 2 puta i prebolila. Hvala vam na svemu što radite. Pratit ćemo vas. Hvala. Hvala na pozivu. Evo, poštovani gledatelji, stigli smo do kraja naše emisije. Hvala vam što ste bili s nama. Doviđenja.